I eto, Rijeka je izvukla protivnike u trećem pretkolu Europske lige, no idemo se mi prvo prije toga baciti na drugo pretkolo Europske lige, gdje Rijeka igra sa rumunskim Corvinulom Hunedoara. Utakmice drugog pretkola Europske lige se igraju 25. srpnja te 1. kolovoza. Riječane čeka zanimljiv predstavnik u drugom pretkolu Europa lige. Naime, rumunski predstavnik je zapravo drugoligaš koji ide u te kvalifikacije Europa lige jer su osvojili rumunski kup, a nisu otišli u više rang natjecanja, znači prvu rumunsku ligu, zbog bizarnog pravila da samo privatni klubovi smiju igrati u prvoj rumunskoj ligi, a Corvinul Hunedoara nije privatan klub, pa zato igraju ipak u drugoj ligi. Momčad Rumunja vrijedi 5 milijuna eura, a momčad Rijeke vrijedi 38 milijuna eura prema Transfermarktu. Eto, na papiru Riječane čeka dosta lagan posao protiv Rumunja ovaj četvrtak, znači već za 3 dana. Ali eto, i u slučaju toga da ne prođu Rumunje, imaju drugi pokušaj u trećem pretkolu Konferencijske lige, gdje bi igrali protiv pobjednika susreta Astana ili Melsuaj. Eto, ali ipak, ako se ne prođe te Rumunje, to bi jednostavno bila sramota, jer rumunskog drugoligaša ne proći, ne pobijedit na 2 utakmice još, to je jednostavno bila velika sramota za Rijeku. A ajmo sada na treće pretkolo Europa lige, gdje je pobjednik susreta Rijeka ili rumunski predstavnik Corvinul Hunedoara. Izvukli su pobjednika susreta Sheriff Tiraspol ili Elfsborg. Prema vrijednostima Transfermarkta Elfsborg je favorit. Elfsborg vrijedi 18 milijuna eura prema Transfermarktu, a Sheriff Tiraspol vrijedi 7 milijuna eura. Svima je dobro poznat Sheriff Tiraspol, te je radio nevjerojatne stvari u Europi, pobjeđivao Real, no oni svake sezone izmjenjuju ekipu i eto, to i mi znamo, jer prošle sezone su od njih došli u Rijeku Momojan Sane, koji je sad napustio Rijeku i otišao u gruzijski Torpedo, i Stjepan Radiljić, stoper Rijeke, koji je još uvijek u Rijeci, eto, nadajmo se da neće otići. I Radiljić se pretvorio u jako dobro igrača, s obzirom na onu prvu polusezonu gdje je bio vrlo loš. Meni je ovo vrlo prolazan ždrijeb, vrlo dobar ždrijeb i za ostale hrvatske klubove. I eto, ja mislim, po meni, nama se otvorio put do tog, kako se zove, play-offa Europske lige, a ako bi mi došli do tog play-offa Europske lige, onda bi sigurno bili u Konferencijskoj ligi, a ako, na primjer, Elfsborg pobjedi Sheriff, onda mi nećemo biti nositelji u Europa ligi, to jest ako Elfsborg pobjedi Sheriff Tiraspol, onda ćemo imati teži ždrijeb nego, na primjer, ako Sheriff pobjedi Elfsborg, onda bi imali lakši ždrijeb u play-offu Europa lige, no naravno mi još moramo proći taj Corvinul i tog protivnika u trećem pretkolu. U play-offu još se ne zna s kim ćemo igrati i čini mi se da je taj ždrijeb negdje nekoliko dana prije prve utakmice trećeg pretkola, znači to će biti neki, ja mislim, 5.8. Utakmice trećeg pretkola se igraju 8. i 15. kolovoza. Ja jedva čekam da počne utakmice Rijeke i da napokon počne ta sezona, no ako mi želimo ući u Europu, sigurno da nam treba još pojačanja, da nam treba još 2-3 kvalitetna igrača, pogotovo još ako, na primjer, ode Marko Pašalić, o čemu se priča. Pa da, eto, to će biti to za današnji video, nadam se da ste uživali i vidimo se nekom drugom prilikom.